U trenutku kada dobiješ odluku o odobrenju međunarodne zaštite, vjerojatno ćeš još uvijek biti smješten u prihvatilištu za tražitelje međunarodne zaštite. Nakon tog trenutka, ako nemaš novčana sredstva ili imovinu kojima možeš osigurati svoje uzdržavanje, stječeš pravo na smještaj u stanu ili kući. To pravo imaš u najduljem trajanju od 2 godine od dana kada ti je uručena odluka o odobrenju međunarodne zaštite. Na primjer, ako si rješenje dobio 1. ožujka 2020. godine, imaš pravo na smještaj do 1. ožujka 2022. godine. Pravo na smještaj znači da će ti biti pronađen smještaj, podmirivat će ti se troškovi najma, održavanja i režija, a po potrebi taj prostor može biti i opremljen i adaptiran. Postupak za priznavanje prava na smještaj moraš pokrenuti sam, ali ti u tome mogu pomoći službenici iz Odjela za integraciju Ministarstva unutarnjih poslova, a možeš se obratiti i nekoj od udruga koje pomažu izbjeglicama i migrantima. Zahtjev se prvo podnosi Centru za socijalnu skrb koji je nadležan prema tvom mjestu stanovanja. A ako si smješten u prihvatilištu za tražitelje međunarodne zaštite, to znači da se trebaš obratiti Centru za socijalnu skrb Novi Zagreb koji se nalazi na adresi Avenija Dubrovnik 12 na 1. katu zgrade. Oni će rješenje dostaviti posebnom uredu koji će s tobom sklopiti ugovor o najmu. Taj ugovor može se sklopiti najdulje na 2 godine od dana kada ti je uručena odluka o odobrenju međunarodne zaštite. Ako ne budeš zadovoljan rješenjem koje je donio Centar za socijalnu skrb, možeš izjaviti žalbu u roku 15 dana od kada ti je to rješenje dostavljeno. Nemaš pravo odabrati grad u kojem će živjeti, jer stan ili kuća koji će ti biti ponuđeni ovise prvenstveno o raspoloživim, useljivim i namještenim prostorima koji su u državnom vlasništvu i koje onda država može osigurati za azilante ili strance pod supsidijarnom zaštitom. Dapače, ako odbiješ smještaj koji ti je osiguran zato što, na primjer, želiš živjeti u nekom drugom gradu, to će biti razlog za gubitak tog prava. Više je razloga zbog kojih prestaje pravo na smještaj. Svakako prestaje nakon što proteknu 2 godine od dana kada ti je uručena odluka o odobrenju međunarodne zaštite. Može prestati i ako to budeš osobno zahtijevao, na primjer jer si počeo dovoljno zarađivati, pa si sam pronašao stan u kojem želiš živjeti. Moraš voditi računa o tome da ćeš izgubiti pravo na smještaj ako bez opravdanog razloga odbiješ osigurani smještaj, jer na primjer želiš živjeti u Zagrebu, a ponuđen ti je smještaj u nekom drugom gradu. Također, prestaće i ako bez opravdanog razloga neprekidno dulje od 30 dana ne boraviš na toj adresi. Na primjer, jer si otputovao u drugu državu pa si se vratio nakon dužeg vremena. Ako se utvrdi da ipak imaš dovoljno novca da si možeš osigurati uzdržavanje, prestat će ti pravo na smještaj i tada ćeš morati pokrenuti novi postupak u kojem ti to pravo može biti ponovo priznato, ali morat ćeš sudjelovati u plaćanju troškova smještaja. Razlog za prestanak prava je ako se utvrdi da se ne skrbiš dobro o stanu u kojem živiš, recimo jer uništavaš namještaj koji se u njemu nalazi. Također, pravo će ti prestati ako se utvrdi da smještaj koristiš suprotno njegovoj namjeni, na primjer da ga koristiš kao poslovni, a ne kao stambeni prostor. Nakon što proteknu 2 godine od dana od kada si dobio odluku o odobrenju međunarodne zaštite, nemaš više pravo na smještaj. Ali ako ispunjavaš neke uvjete, imaš pravo na podmirenje troškova stanovanja. To znači da ti stan neće biti pronađen i osiguran, ali ti se može pomoći u plaćanju troškova najma, komunalne naknade, električne energije, plina, grijanja, vode, odvodnje i drugih troškova stanovanja. Pravo na naknadu za troškove stanovanja može ti se priznati ako si ti ili kućanstvo u kojem živiš korisnik zajamčene minimalne naknade koju dobivaš ako nemaš dovoljno sredstava za podmirenje osnovnih životnih potreba. Ako se utvrdi da imaš novčana sredstva ili imovinu kojima bi mogao snositi dio troškova smještaja, osigurat će ti se prikladan smještaj u stanu, ali morat ćeš sudjelovati u plaćanju njegovih troškova, na primjer u plaćanju dijela najamnine, režija ili slično. Novčana sredstva koja imaš mogu poticati na primjer od rada, mirovine ili štednje, a pod imovinom koju imaš smatrat će se vrijednije pokretnine, nekretnine ili na primjer iznos gotovine u domaćoj ili stranoj valuti koju imaš.